kad ti sve drugo izmakne, okupaj se u ovoj mojoj pjesmi o kupanju. Ti, koji poznaješ sva mora, a ovo nisi kušao, sastavi se u ovu plovidbu iz koje već pomalo isparava vrijeme. Uđi pod ovaj krov, nek bude i tvoja gozba. Pronađi se na mojoj karti, dođi uz zgodu da se sa mnom složiš u glas. A mora je koliko i glasa, a pjesme je koliko i daha, praha zemaljskoga. Kad zažmirim i osluhnem, ne čujem krv koja bez prestanka teče kroz mene. Trudim se i pokušavam, ali je ne čujem. Kad zaronim i načulim uši još jače, ne čujem more. Trudim se i pokušavam, ali ga ne čujem. Dok stojim na obali, dok sjedim u kući, dok ležim u postelji, čujem ga. Ali čim zaronim, ono me opkoli tišinom. I što dublje ronim, sve je dublja ta tišina. Sve je manje svjetle i sve je jasnije da mi more pokazuje svoju snagu. Onu koju i sam nosim u sebi. I tad u sebi začujem krv kako struji. More je moje, druge je boje, ali je slano kao i krv u meni. A čak i kad bi bilo tako opasno, kako se pravi ponekad, dok se iznutra osluškujemo, ja znam da iz mora uvijek mogu izroniti i da je iznad njega i iznad mene moj grad.
grad nisu samo kuće i grad nije samo danas. Grad su svi mrtvi, svi danas živi i svi još nerođeni. Svi koji su otišli i svi koji će doći da se narugaju još jednoj poraženoj zimi. Rugaju se svak tko može izići iz kuće. Svak tko se zaželio sunca. Svatko kome je doradila siva boja mora. Šarenilom i isplaženim jezikom mi dozivamo boje nazad u naše živote. A kad poklad izgori, iz njegovoga crnog pepela rađa se paleta kakvom se ne može podičiti ni jedna duga, niti i jedan slikar. Zamisli, vjetar dostiže naše misli. Uvlači mokre prste u našu skrovitu ulicu. Šeta bedemima. Opet je stao pred nas u lice. Prepoznaj zloću, cijelu je blagost. Opet je to vjetar. Škripa u vratima, nemir u krošnjama, led kose. Biće da je jesen, a i ako nije, jest. Jugo nije tek vjetar. Jugo je troma silina što se navaljuje na more i na grad i ljude, kao da ih zbog nečega sve želi učiniti bezvoljnima i slabima. Jugo nije poput drugih vjetrova, svih onih kojima je jedina zadaća to da donose ili rastjeruju oblake i valove i onda odu dalje. Jugo je vlaga u kostima i mislima. Vjetar što donosi sjetu i bolećivost, pa ih drži u nama danima. Svima je od juga nekako loše. I svi znamo da u njemu ima jedna dobra stvar. Još se nije dogodila ni jedna južina koja nije prošla. Drugim riječima, još se nije rodio čovjek kojemu nakon juga ne bi bilo bolje. Čak ni u komži. Ovo more pere noge mom otoku, kao žena. Između ruku vidio joj se alge, rakovi i školjke.
naglavio je brod, ubrusi jedara, vodene ukosnice. Se mliješ smokve, javlja se crčak. Sav od mirisa vinograda, sav od divljeg ružmarina i urod pristigle zemlje, moj otac provlači prste kroz ženine vlasi. Što je vrijedilo, sada je poput bombona umotanog u lakovjerni papir. Ispire se tajnama. Moj otac hoda površinom vode. Koji put iskoči ribica, koji put mjesečina, a onda se sve umiri. Otac je zaspao. Oče, laku noć. Koliko malena može biti posuda u koju bi se dalo skupiti cijelu mladost, sve boje sunca, sav vjetar, svu kišu i svu ljudsku muku? Ako mene pitate, ne može biti manja od zrna grožđa, zreloga zrna.
se u moje more. Evo ti moji prsti. Evo ti svi moji dodiri. Tamni vjetar, rahla sol, udari vesala. Evo ti i ne zaboravi. Ulij se kao što se ulijeva vino u vosak, ulije u pepeo. Kao što se utiskuju riječi u posvećena jedra. Kao što se očituje tjelesnost sna. Ponesi to more u trošivost pjeska, u bljesak kapi, u dušicu svjetla. Ulij se u moj dah, u neponovljivo, u bičeve svih mijena, u bdjenje. Ulij se, budi moj kruh, jer sva je prilika da noćas budemo jedno, a more će znati kako to postići. Ko se god mršti na jugo, taj ne zna što je garbin. On dojuri s jugozapada, ma zapravo niotkuda. Pa izludi dobro more i natjera ga da nas plaši svojom snagom, da navali na grad kao da bi ga najradije u sekundi razorio i povukao pod sebe. Kal kuho vino, kuho i more, govorili su stari. Danas njihove riječi malo vrijede. Sve se ispremiješalo. Tako da garbin danas dolazi kad god mu puhne u glavu. Svaka noć i svaki dan možda donose garbin. A on svejedno iznenadi i spremne i nespremne. Oduzmite me od svakog zla. Zadržite u poretku zdravlja ovu ruku, ove oči, ovo srce, da ispijem cijelu svjetlost koja mi je nasvije dana. I kad se u sve saberem, da sam znak, slovo zahvale, kruh, zdenac sebe.
da Bog nije htio da budemo tu, mi bi sigurno živjeli negdje drugdje. Da nije htio da živimo s morem i od njega, sa Sredozemljem i u njemu, nikada nikoga ne bi poslao na ovaj škoje. Zna biti i teško i grubo. Ponekad pomisliš kako drugi žive bolje i čini ti se nerazumnom njegova namjera da ovamo morem nanese baš tvoje pretke. A onda u tišini, sam sa sobom, osjetiš neki mir i blagost i blagoslovljenost. Pomisliš načas koliki bi sve na svijetu dali da su na tvome mjestu. I bude ti baš drago zato što se sve upravo točno ovako dogodilo. I zato što će se upravo točno ovako i dalje događati. Lijepo ti je život iz pesme Mavarhjust iz Bonacun Polsarce. Ma isto lep je zarsalo na krivet, rastvorit ponestre, porazbivat varce i zadimit kulfon, kušot ariju frišku i čutit se uvijek juski po komišku. I provatca moreš, i lipe, i grube, i na kartoline snima lipet bule. Cagodi pogladit, kožat komu zube. A onda na stinu svetega Mikule nasukat se i opet. Izbrojit sve friže i bit ćaš uvijek ditejs kome že. More kako Juli, Rime kako Ploca, pa sad sve skaline, životeno pice, ol komune, sve do zonkota paloca. I mlod kuda kapja i rat, de vrtice, i pol muster za leć kal kanto kukveža. Lumin bit, lanterna, Signol i komeža. Vergulast i slompon, svuj, a ne kal tuji, car se ja poslušao canon zibje leta, cavarjate s vitron, dok nos vrime kuji, svenon tu koprovat, da drži barbeta, ulozje se stavit, Rebun punit mrže, jer bo dok smo tote, bit će i komiže. Nitko nikad nije izbrojao kapi kiše, jer jednostavno ne možeš znati ni gdje je počela, ni dokle pada, ni dokad će trajati.
Je li sve to samo jedna te ista kiša koja kruži oko nas bez prestanka padajući, ili je svaka sasvim nova, s potpuno novim kapima koje nikad prije nisu dotakle ni zemlju, niti more. Većina od njih padne na izgled uludo, bez neke jasne koristi ili uopće bez ikakva smisla. Ne znam kako je drugdje, ali svaka kap kiše koja je pala na moj grad i na silno more pred njim imala je svoj razlog, makar i samo taj da ishlapi na suncu, da podari svoj kratki, strmoglavi život mome moru i gradu iznad njega. Ovo je bila priča o svakoj od njih.